Mobilisis zapošljavanje. Naši djelatnici su obrazovani i predani profesionalci koji svojim entuzijazmom, željom za kvalitetom i izvršnošću pridonose stalnom rastu poslovanja. Kako bismo uspješno odgovorili na poslovne izazove, već prilikom zapošljavanja posvećujemo posebnu pažnju procjeni potencijala novih članova tima. Vjerujemo u mlade ljude i svjesni smo da razvoj karijere počinje i prije dolaska na tržište rada. Stoga ulažemo mnogo vremena u suradnju sa školama i fakultetima. Cijenimo visoku motiviranost za rad, proaktivnost i stručnost. Rad u interdisciplinarnim timovima naša je svakodnevica i zato volimo pojedince koji su pristupačni, prilagodljivi i spremni uvažavati različitosti, jer nam raznovrsnost iskustava, stavova i osobnosti pomaže u rješavanju problema i ispunjavanju očekivanja naših kupaca i poslovnih partnera. Važno nam je da svi djelatnici imaju kvalitetne uvjete za rad. Ulažemo u usavršavanje djelatnika, te im osiguravamo brojne pogodnosti kako bi odgovorili na njihove potrebe i kontinuirano radili na podizanju njihovog zadovoljstva. Otvoreni smo za razmatranje prijedloga i zajednički radimo na rastu i razvoju tvrtke. Trudimo se potaknuti djelatnike da situacije koje se ne odvijaju prema planu koriste kao priliku za učenje, a mi im vjerujemo da će uspješno savladati sve prepreke koje im se nađu na putu i pritom ostvariti iznimne rezultate. Sve zajedno osiguralo nam je da smo izvrsni u tome što radimo, stoga s nestrpljenjem iščekujemo daljnje izazove. Pošaljite nam vašu prijavu na info@mobilisis.hr.